čelnica prometnog odjela Tehničkog veleučilišta, profesor doktor znanosti Dubravka Kozija. I profesor doktor znanosti Mario Šafnar. Inženjera prometa i inženjerki i inženjera aeronautike na prometnom odjelu Tehničkog veleučilišta u Zagrebu. Poštovane kolegice i kolege, ovo je svečani trenutak kada svi zajedno dijelimo radost i zadovoljstvo zbog vašeg uspješnog završetka studija, ali se istovremeno prisjećamo truda, napora i odricanja koja ste uložili kako biste udovoljili svim obvezama koje su bile predviđene nastavnim planom i programom studija. Iako vam često nije bilo lako, naročito onima koji su studirali uz rad, strpljivim i upornim radom, potporom vaših najbližih, te vjerom u uspjeh, priveli ste kraju jedan značajan posao u vašem životu. Tijekom studija stekli ste znanja iz niza stručnih disciplina prometnih znanosti koja čine osnovicu za stručno rješavanje problema s kojima ćete se susretati u praksi. Neprestano imajte na umu da je vrijeme u kojem živimo vrijeme izuzetno brzih tehničkih, tehnoloških i društvenih promjena. Biti stručan u svom poslu znači pratiti sve promjene i poznavati suvremena dostignuća struke u području vašeg djelovanja. Jednom riječi to znači potrebu neprekidnog stručnog usavršavanja. Promet predstavlja relativno novo polje tehničkih znanosti, pa su slijedom toga i obrazovne institucije na kojima se obrazuju stručnjaci Damir Nikolić, Hrvoje Omerso, Tonči Ožić, Ivan Paleka, Matija Fažurović. Kolega Tonči Ožić. Kolega Ivan Paleka. Kolega Stjepan Mišković.
Da se vidi. Da se vidi. Da se vidi, da se vidi. Je.